Jeste li čuli, molim vas, da u Hrvatskoj nedostaje radnika? Nema ih ni na radničkoj burzi. Fali na moru u turizmu, fali u graditeljstvu, pa sve tako. Donedavno bio višak radnika, a sada fali u Hrvatskoj, pa se dozivaju radnici sa svih strana svijeta. Je li to naš vapaj za radnicima odjek Isusove riječi u današnjem evanđelju? Žetva je velika, a radnika malo. Kakve to radnike treba Isus? Ove znamo kakvi nam fale u Hrvatskoj, ali kakve to treba Isus? Pamtim anegdotu koja se rado upotrebljava ne samo u Rimu, kako su papu Ivana 23. pitali: Sveti oče, koliko je radnika u Vatikanu? A on odgovorio: pola. To jest od onoga broja koji su radnici, ili bolje zaposlenici, radnika je pola. I oni koji se nazivaju radnicima baš i ne rade. Što je to s Isusovim radnicima? Po današnjoj dvojici slavenske braće, Svetog Ćirila i Metoda, prepoznajemo kakvi su to radnici koje je Isus dozivao i poticao da se za takve molimo. Njih dvojica u 9. stoljeću žive i imaju veliku, rekli bismo, školovanost na najvišim učilištima onoga vremena u Carigradu. I otkud su ta dvojica osjetila se pokrenutima iznutra da oni idu navještati Isusa Krista ne samo onima Grcima u Grčkoj, u Solunu ili onima u Carigradu, nego da krenu i slavenskim narodima. Ta pokretačka snaga je očito ne njihova, nego Božja. To je onaj Isusov posla ih 2 po 2 i oni baš dvojica, ko oni Isusova 70 dvojica. Oni krenuše u Moravsku, današnju Češku, da bi tamo navještali Isusa Krista slavenskim narodima na slavenskom jeziku, pa smislili i alfabet, pa onda i na slavenskim liturgijskim knjigama. Ali molim vas, izazvali mnoge i progonili ih. Baš se i na njima ostvarila Isusova riječ. Isusova riječ: šaljem vas kao ovce među vukove. I oni idu u Rim opravdati se. Dočekuje ih sa svim poštovanjem i počastima papa Hadrian II. I oni mu izložiše što to oni rade i razumio nasljednik Svetoga Petra da zapravo ostvaruju ono djelo koje je smislio Isus Krist i da ih nije pokrenula nikakva zemaljska politika ili interes, nego baš u njima progovara snaga, moć onoga Isusovoga: idite. I tamo će umrijeti Konstantin ili Ćiril, položit će ga u grob u bazilici Svetoga Klementa, eno groba i danas, i oko njeg se okupljaju još ljudi. A Metod će se zaređen za biskupa vratiti i djelovati opet u Moravskoj ili, kako se govori, negdje u Panoniji, postavši i metropolit. Jedna tradicija mu dodjeljuje da je bio metropolit i u Mitrovici, u Sirmijumu, u Srijemskoj današnjoj Mitrovici. Kako bilo, ali njihovo djelo, krivo govorim, Isusovo djelo u njima i po njima nekom je posebnom snagom progovorilo i ušlo u mnoge slavenske narode, jer će njihovi učenici Ćirila i Metoda biti progonjeni u Moravskoj i u onim zemljama blizu Germanima, pa će pobjeći u Bugarsku, a onda će iz Bugarske njihovo djelo proširiti se na kijevske
krajeve i u Rusiju, a onda i doći do svih slavenskih naroda bizantske tradicije. Mi smo na svoj način baštinici njihovi, osobito po glagoljici, ali i po mnogo čem drugome. I nije slučajno da je Papa Ivan Pavao II u svoje apostolsko pismo o utemeljenju Požeške biskupije stavio baš taj naglasak. Preslavno djelo evangelizacije koje su izvršili sveta braća Ćiril i Metod treba se nastaviti novom snagom. Zato osnivamo novu biskupiju sa sjedištem u Požegi. Evanđelje da progovori novom snagom. Zato Požeška biskupija. Zato treba radnika. Idemo pokušati reći sada kakvi su to onda radnici koje Isus Krist treba. Volio je govoriti Papa Benedikt da se evanđelje, a i crkva ne širi propagandom ili nekim sličnim menadžerskim pristupima i nastupima, nego se evanđelje širi per atrakcionem, govorio je on. Dakle, po svojoj privlačnosti. Gdje ćete naći, gdje ćete susresti privlačnost evanđelja? Pa u ovakvoj dvojici kao što su bili Ćiril i Metod. Evo ih ovdje oslikao Celestin Medović i Oton Iveković, velike u našoj katedrali. Dakle, ima li takvih radnika u Požeškoj biskupiji koji nisu školovani ni u Carigradu, ni u Rimu, ni negdje drugdje na ljudskim učilištima, nego se odškolovali u svom sabranom srcu, budnoj vjeri i silnom predanju Isusu Kristu, pa se u njima, u takvim ljudima prepoznaje Isusa Krista i on po takvim svojim propovjednicima, misionarima postaje atraktivan, on privlači. Isus Krist privlači, ne ja i mi, vi. Isus Krist. Stoga je veliko pitanje koliko je on prisutan u nama, koliko smo mu dopustili da nas zahvati. Radujem se što su na ovom slavlju među ostalim i predstavnici naših vjeroučitelja koji su se pridružili preslavnom dijelu evangelizacije baš svojim poslanjem. Predvodio je njihove duhovne vježbe pater Domagoj Runje iz Splita. I što su htjeli u tim duhovnim vježbama? Provjeriti tko se skriva u njihovoj duhovnosti, u njihovom duhu. Tko je njihova pokretačka ili što je njihova pokretačka snaga? Je li to Isus Krist? Pa da se onda u njima i po njima on može atraktivnim pojaviti i objaviti i u našim školama i drugdje gdje oni djeluju. To je isto pitanje i za naše svećenike, ali ne samo tako. Znate, draga braćo i sestre, svi, kako nas je poučio Drugi Vatikanski sabor ili podsjetio da je svaki krštenik, svaki onaj tko je kršten, po svom krštenju postao zahvaćen Isusom Kristom, postao je kršćanin. On je ne pokršten, bolje bi se govorilo i reklo, pokristobljen. Ako sam ja u krštenju pokristobljen, postao Kristov ili odjenuo Krista, onda zapravo ja ne mogu biti taj koji skriva Isusa Krista, nego ja baš moram biti taj koji ga otkriva, koji ga navješta, koji ga slavi, koji ga voli i što sve drugo još može. To znači onda da ovaj Isusov idite i Isusov posla ih treba imati snagu svoju u svakom kršteniku i treba se tako ostvarivati. Evo vam pitanja i za vas, predstavnike iz 5 naših novih župa. Jesu li vam župe nove pomogle da vas zahvati Isus Krist što dublje, da ga snaga njegova duha, da vas ona obuzme, ponese, pokrene, pa budete prepoznatljivi ne samo njegovi učenici,
nego prepoznatljiv on u vama, on po vama, po vašem svjedočanstvu. Naravno da u jednom trenutku svoga života ne možemo reći da jesmo takvi do kraja, da jesmo takvi dovoljno. Stoga je ova prigoda 20. obljetnice vaših župa zaista provjeriti to, a onda poželjeti da se barem ponešto od zanosa ove dvojice slavenske braće, ali barem ponešto od zanosa onih zaštitnika vaših župa, među kojima su i naši, blaženi Alojzije Stepinac i blaženi Ivan Merz, barem nešto od toga njihovog zanosa da živi u vama, pa da naša Hrvatska postane po vama, po nama, po našem poslanju svjedočenja Isusa Krista, bogatija, ljepša zemlja. Čeznemo za ljepotom naše Hrvatske. Ona je lijepa u prirodi, ali ne može ona biti dovoljno lijepa bez ljepote našeg opredjeljenja za Isusa Krista i naše čistoće njegova svjedočenja. Stoga molimo danas da sveta braća zagovaraju nas, ali i naši zaštitnici naših župa, a i zaštitnik naše biskupije, da zaista živimo ono što smo izabrali kao geslo naše biskupije. Krist danas i uvijek. Isus Krist, pobjednik nad smrću, ostaje ne samo za danas, nego za vječnost, za uvijek. On je prava tvoja i moja, on je prava naša hrvatska šansa, zašto mu ne bi poslužili još bolje svojom vjernošću. Neka nam pomognu naši sveti zaštitnici da se obnovljeni upravo tako znamo u Hrvatskoj ponašati, a ne da dopustimo negativnosti i zloći da nam prevrši u srcima, pa onda jedni drugima tumačimo samo kako ništa i nitko u Hrvatskoj ne valja i kako se ništa ne može. S Bogom se može sve. Molite, dragi naši zaštitnici, dragi sveti zaštitnici, da povjerujemo toj istini, a ona je Isus Krist, i da nas On oživi u onome što je u nama možda zamrlo, pa da On, put, istina i život, bude očit u nama, u našem poslanju koje nastojimo ostvarivati. Neka tako bude. Amen.